Poštovanje i dobrodošli u emisiju Razvoj znanosti i tehnologije Vivat Akademiju. Moj večerašnji gost je doktor znanosti Ivan Tanta, voditelj Vernovog specijalističkog diplomskog studija, upravljanje poslovnim komunikacijama, te dopredsjednik upravnog odbora Hrvatske udruge za odnose s javnošću, profesor na Osječkom sveučilištu, profesor u Dubrovniku i član mnogih asocijacija što u evropskim razmjerima, što u svjetskim. Dobrodošli. Dobrodošao, hvala vam lijepo i, I sam ja još to... bolje vas našao. Izbacio. I naravno pozdrav vašim gledateljima. Evo netom prije snimanja rekli ste mi da morate mijenjati svoj CV svako malo. Ne, nije, nisam želio kazati da moram svako malo mijenjati CV, nego da svakih 4-5 godina pišem CV, da pa se onda moram prisjećat svih stvari. Kako zapravo ne volim, ja ne volim, znate, ne volim titule, ja volim samo kazati da se zovem Ivan Tanta. Sve ovo ostalo, zapravo dijelima mojim pamtićama. A i gledatelji će dobiti iz pola sata vjerojatno dosta toga od vas. Pa Nek sami, prosude onda. Može. Kada govorimo o odnosima s javnošću, kojima se bavite, koje predajete, koje učite druge, možda je najčešći sinonim glasnogovorništva. Možete li napraviti kratak presjek razvoja tog glasnogovorništva u Hrvatskoj? U tom kontekstu možemo nešto reći o vašoj novoj knjizi na kojoj radite. Da onda idemo iz početka. E, bijaše u povijesti Hrvata jedan Martin, uh -huh. koji je bio svjetovna osoba, ali je bio slab na noge, pa ga, kao što to piše Konstantin Porfirogenet u dijelu o upravljanju državom, e, Hrvati nošahu uh -huh. okolo po Hrvatskoj, a on ih uvjeravaše kako treba pristupiti e, križu Vatikanskome i na taj način njih na neki način prebaci u krilo kršćanstva. Taj prvi Martin koji nije bio svećenik, nego je bio zapravo očito svjetovna osoba kako veli Konstantin Porfirogenet, on vam je zapravo bio prvi glasno govornik. I to prvi glasnogovornik Vatikana, katoličke crkve. U svakom slučaju dobro je čovo odradio svoj posao svakom čast. To je bilo jako davno. A nakon toga smo mi imali jako dugo zapravo jedan interregnum i nismo imali nikakve glasnogovornike glasnogovorništvo je zapravo samo jedan dio odnosa s javnošću i kad govorimo o odnosima s javnošću mm -hmm. onda se glasnogovorništva dotičemo tek negdje na kraju cijele te priče ali recimo prije samog martina glasnogovornike je uveo hamurabi mm -hmm. on je shvatio da su glasnogovornici zapravo jedna dobra membrana između onih koji donose zakone i onih koji trebaju zapravo te zakone provoditi, a ta membrana zapravo na neki način kaže stav, pa ako je stav dobar, onda će narod to izvršiti, ako nije, onda će glasnogovornik biti kriv. E, ta je formula do dana današnjeg ostala ista. A ako glasnogovornik nešto kaže, a narod se s tim ne slaže, ode glava. Pa to danas vidimo u politici, zapravo najjednostavnije je glasnogovornika izribati i kazati, krivo ste prenijeli moje stavove. Kad govorimo o odnosima s javnošću zapravo glasnogovorništvo danas u Hrvatskoj nema dugu tradiciju, ono je relativno mlada grana, imamo doista dobre, ja ne bih želio sada imenovati da posebno ne ističem, imamo jako dobre glasnogovornike, imamo ljude koji su izuzetno dobri, uh -huh. obrazovani i sposobni glasnogovornici. Međutim, u isto vrijeme imamo jako mnogo institucija koje se koriste glasnogovornicima, koje, za koje ja osobno kažem da su zapravo papagaji i nemaju nekakvih glasnogovorničkih sposobnosti osim što su možda e, atraktivni i u datom trenutku e, više njihovu pažnju odvlači njihova vanjština koliko zapravo sadržaju onoga što govore ali ne bih želio nikoga imenovati tako da me se ne optuži unaprijed da ja tu sad nešto rovarim rekli smo da ćemo pričati o vašoj knjizi na kojoj radite naziv je knjige naziv knjige je interno komuniciranje interno komuniciranje koje je zapravo opet dio odnosa s javnošću ali kad govorimo o internom komuniciranju onda moram spomenuti jednu vrlo važnu stvar znate e, svi smo mi zapravo dio jedne organizacije organizaciju čini grupa ljudi na određenom mjestu kroz određeno vrijeme sa ciljem da stvori novu vrijednost mi nas dvojice sad možemo biti ovdje nekakva organizacija jer stvaramo nekakvu novu vrijednost. Dakle, to je nekakva informacija za naše gledatelje. Država je organizacija, crkva je organizacija, sve su to organizacije. I organizacije su načelno vrlo čvrste i homogene. One nastoje biti monolitne i one jesu monolitne dogodi imate dobru internu komunikaciju. Onog trenutka kad vam počne u organizmu nešto, dakle u toj organizaciji, truliti... Mm -hmm a najčešće vam počne truliti putem virusa i mikroba koji se zovu glasine tračevi i tako dalje onda se tu stvara jedna nezdrava klima propada vam interna komunikacija raspada se organizacija i onda naši ljudi najčešće pitaju dobro a zašto nam se to dogodilo mm -hmm. onda ja kažem zato što niste imali dobru internu komunikaciju Jel? E, odnos menadžmenta prema zaposlenima odnos e, pojedinaca u menadžmentu prema zaposlenima Situacija je da recimo vrlo često mi imamo u našem društvu ne samo menadžere, ima tu i političara koji se postavljaju i ponašaju kao bogovi. Znate kako ćemo definirati tu pojam Boga? Dakle, to su vam osobe za koje vjerujete da postoje, ali ih nikad niste vidjeli. Uh -huh. Jel, tako da imate menadžere koji vladaju u određenim organizacijama za koje ljudi vjeruju da postoje, ali ih nisu nikad vidjeli. I onda ja takvim menadžerima kad uđem u takvu ovaj, organizaciju nastojim kazati pa dajte da vas ljudi vide, popričajte s ljudima, prođite. Sjećam se prije gotovo 30, skoro i 35 godina u jednoj e, zagrebačkoj velikoj tada radnoj organizaciji, jer tada je bila ona država, e, Stolova je čovjek koji je bio oktroiran od partije kao glavni direktor. Međutim, ta je osoba, imala jednu rijetko viđenu sposobnost da komunicira sa ljudima. I ta, taj, direktor nikad nije ulazio na glavni ulaz. On je ulazio uvijek na sporedni ulaz. I onda je, prvo što je napravio, otišao je recimo čistačicama. Uh -huh. Pa je sjeo sa čistačicama, a znao ih je sve po imenu. Je rekao, anđeo ajde reci kako ti dijete čujem da ti je bolesno ili ima problema, a tebi veli štefice kako je doma, šta je sa mužem. Jel... I ljudi to vole. I na taj način je čovjek zapravo zaplijenio, a nakon toga je naravno išao kat po kat do svojeg... Dobro, posljedno do to niko rekao da nije da mora. mu to nije rekao, to ali su, znate, da. kad je umro, 15.000 ljudi je došlo na sprovod. Jasno. Ne zato što su ga obožavali, jer je znao biti stvarno pas. Poštovali su ga. Nego naprosto zato što su ga poštovali jer on poštovao njih. E, dakle, interna komunikacija, to je način komunikacije i poštovanja, pokazivanja poštovanja prema drugima. Ako ljude poštujete i ako, ih, ako im pokazujete to poštovanje, e, onda to može funkcionirati. Jedna od važnih stvari je recimo ono što se kod nas ili kod vas, da tako kažem, na televiziji događa, a to je na dvojice sad komuniciramo uh -huh. i osnovna stvar je da se gledamo u oči. Uh -huh. Znate, ako želite nekoga u nešto uvjeriti, onda ćete ga gledati u oči. Nema drugog načina da ljudima pokažete i poštovanje i iskrenost i da sa njima komunicirate. Prema tome, ako sam ja ili ste vi menadžer, onda morate komunicirati sa svojim zaposlenim odnosno sa članovima svoje organizacije. Ima neki noviji primjer možda ovo je bilo prije 35 godina sad nešto neka, neki kolektiv neka tvrtka u nemojte me doštiti ne, bavak nemojte, nemojte me buć za jezik radio sam kao konzultant u nekim tvrtkama koje su imale e, taj sistem nedodirljivosti da tako hmm. kažem nedodirljivost je jako opasna i ja uvijek kažem pokušajte osjetiti travu pod nogama, šećite se među ljudima naši menadžeri načelno e, su obrazovani za sve Uh -huh. I imamo jako sposobne menadžere. Međutim, nisu sposobni, odnosno nisu obrazovani za komuniciranje. Naši menadžeri ne znaju komunicirati. Ja se uh, na neki način, sad ću ovo javno kazati, po prvi put u vašoj emisiji ekskluzivno. Ajde, može. Ja. Još nam pokažemo, sad će biti ekskluzivno. Ekskluzivno. Naprimjer, na kad govorimo o menadžerima, uh -huh. kad govorimo o organizaciji, uh, čudi me da zapravo uh, medicinski fakulteti školuju liječnike koji moraju komunicirati sa svojim pacijentima. Da. Ali na medicinskom fakultetu nema predmeta komunikacija, komunikologija ili komuniciranje. Ali ima statistika. Da. E, to vam je to. Dakle, mi zapravo obrazujemo ljude vrhunski dobro, ali obrazujemo ih sa 99,9. E, ona 1% vam čini komunikacija koja za mene kao komunikologa čini zapravo 90,9 ostali stvari. Dakle, morate znati komunicirati. Ako ne znate komunicirati, onda ste, kao što bi rekao, jedan bivši u banani. Odnosi s medijima također su jedan od zašćenih segmenata odnosa zapravo s javnošću. Uh -huh. I kakav je odnos, recimo, praktičara za PR i medija? Jesu naši mediji doživjeli, recimo, svojvrstnu pr medijskog sadržaja? Kako vi to gledate ja, na tu situaciju? Naši su mediji doživjeli jednu stvar... Sva sreća, mandat mi istječe kao do predsjednika Hrvatske udruge za odnose s javnošću, pa onda to mogu reći iako znam da će i na, na ovo što ću reći krenuti navala. vjerojatno ćete biti predsjednik? Pa ne, zato. neću se kandidirati. E, zato što ima pametnih i sposobnih. E, ozbiljno to mislim. Nemojte Dobu. se, nemojte se smijeti. Okay. E, Znate, mi smo u... Um, Nisam navikao da neko prizna, jel? da neko to kaže. A da, Ima ja. od njega, obično se kaže kad nekog se pita menadžera možeš li ti to? Da, kako ne bi ja mogao? Mogu biti predsjednik Amerike, dajte samo meni. Da, to, da, je, to, ja to je, to mogu. je problem takozvane omnipotentnosti kod nas. Znate, mm -hmm. kad e, zauzmete određenu funkciju onda počnete misliti da sve znate. Mm -hmm. Ja ne znam. Ja nastupim na prvom predavanju pred svojim studentima i kažem da se razumijemo. Ja imam 53 godine, ja znam što je Face, ali nisam redovno na face -u. ja ne mm -hmm. pratim neke nove trendove i molim vas, ako u svom predavanju budem možda rekao nekakvu glupost, ispravite me. Nešto Pazite, što je zastiralo zapravo. Da, gledajte, situacija je takva da se tehnologija, komunikacijska tehnologija, toliko brzo mijenja mm -hmm. da vi naprosto ne možete funkcionirati tako da sve znate. Prema tome, morate dati novim generacijama šansu da vas isprave. Nismo sve znalice. Ne znamo sve. I mislim da je to najbolji način. Kad govorimo o ovome što smo počeli govoriti o odnosima s medijima, tu imamo jednu vrlo interesantnu situaciju koju ja nazivam kao što sam rekao da ću ekskluzivno reći, simbioza moruzgve i raka samca. Mm -hmm. Naši su se mediji na određeni način, kao što ste vi sami lijepo formulirali, pijarizirali, mm -hmm. na način da akceptiraju materijale koje pišu oni koji se bave odnosima s javnošću. Namjerno neću kazati PR-ovci, iako zapravo bi bilo najjednostavnije tako to reći. Zato što ljudi koji se bave odnosima s javnošću formuliraju na određeni način svoje izvješća. Ta izvješća onda gotovo u cijelosti pošalju medijima. Mediji ih u cijelosti objave osim one glave i zaglavlja, odnosno... Zaglavlja. Uh, datuma i tako dalje. Ta datuma i dole se novinar potpiše. I na taj način smo dobili tu simbiozu. Jer je mediji, novinar, i mediji, zadovoljni su dobili informaciju, novinar zato što je ispunio svoju normu, a PR-ovac zato što je njegova, njegova, njegovo izvješće za medije zapravo ugledalo svjetlo dana. Svi su siti i ovce na broju. E, međutim, to nije u redu. Jer na taj način vi dobivate e, jednu, jedno e, polunovinarstvo koje više nije novinarstvo. To je jedan jedna bastardni oblik novinarstva koji neće moći dugo preživjeti. Novinarstvo ima svoje kriterije. Novinarstvo je oslonjeno na novinsku tehnologiju. Ako novinska tehnologija ne funkcionira, jer ne može funkcionirati s obzirom na sadržaj i oblik samog mm -hmm. sadržaja, onda tu dolazi do problema. Da bi taj problem riješili, mi moramo razgraničiti novinarstvo na novinarstvo, jer je to znano Dobro. za sebe, i odnose s javnoću na odnose s javnošću. Nekada su vam u novinama postojali takozvani rewriteri. Ljudi koji su modificirali određene stvari, koji ne nisu prepisivali nego su zapravo oblikovali informaciju, to bi trebalo biti i danas. Međutim, danas zbog komercijalizacije novinstva, zbog činjenice da vi imate sve manje i manje zaposlenih u novinstvu, uh -huh. zbog situacije da on tih sve manje i manje mora raditi sve više i više posla, uh -huh. vi imate situaciju u kojoj zapravo dolazi do toga da ću ja naprosto prepisati, uzeti na stiku ili na bilo kojem drugom mediju i prebaciti informaciju onako kakva, kakva, je došla iz odnosa s javnošću, odnosno iz PR. -a. Mislim da znači ćete reći usto još nešto, a to je da možda taj medij, a većina njih je pod uh, jednostavno financijskom kapom nekog ko zapravo šalje to priopćenje, pa ne može, boje se išta dirati, nego će samo objaviti. To je drugi par rukava. To je drugi par rukava koji u Hrvatskoj, kad govorimo o odnosima s medijima, uh, pojavila se jedna sintagma medijski reket. E, to da taj medijski reket je bio e, živuć u vrijeme e, takozvane agresivne tabloizacije medija u kojem su vam neki tablizirani mediji e, naprosto e, radili reket u odnosu na ljude koji su bili zanimljivi interesantni ili su imali novaca međutim ako okrenemo cijelu tu situaciju mi moramo kazati jednu stvar e, hrvatska je relativno mala bara sa jako puno krokodila medijskih koji moraju sebe nahraniti svaki dan. I zato imate situaciju, a kako naravno mediji osim toga i nisu medijski, odnosno nisu financijski sposobni da se održe na ovako malom tržištu, oni zapravo ovise o velikim oglašivačima. I onda ću se ja pojaviti kao nakladnik kod nekakvog velikog oglašivača, tražit ću novac, on će me pitati kolika mi je naklada ja ću umjetno napumpat nakladu i kazati da je moja naklada preko sto tisuća primjeraka iako je danas realna naklada 40-50 maksimalno zašto zato što se velikim nakladama vjeruje da, da, da. svi volimo velike brojke mm -hmm. i onda ću ja kao, veli, kao nakladnik veliki nakladnik dobiti recimo kod velikih nakla, velikih oglasa recimo gotovo milijardu kuna a uz to ide još a, i remitenda. Ide, u, a usto ide i čak i da, da, da imaju ti 40, pitanje koliko je remitenda. Možda remitenda je 20. To sa, računam sa remitendom, sa, a, okay. sa, sa makulaturom i sa remitendom. Dobro. Ali kad uzmem milijardu kuna, ili kad uzmem, pazite ovo govorim o ekstremnim primjerima, da. dakle kad uzmem tu jednu veliku svotu novca, uh -huh. onda postoji jedan ne, nepisani dogovor. Da ja prljavi veš o tome koji mi je dao novac uh -huh. i kupio oglasni prostor, neću iznositi u javnost. I da ja zapravo o toj, toj instituciji neću uopće pisati. Uh -huh. I to ta organizacija vidi, onda ima vidi. blaženi mir. Da, jasno. Ako se slučajno dogodi uh -huh. da netko iz mojih novina ili mog medija padne mu na pamet, da kojim slučajem dođe u situaciju i posjed nekakvog prljavog dokumenta i to objavi, uh -huh. meni se može dogoditi ništa manje nego činjenica da mi dođe direktor financija te organizacije i kaže vrati mi novaca. A što ja onda kao nakladnik mogu napraviti nego staviti ključ u bravu? Apropo tome, znači možemo zaključiti da je print u krizi. Kad gledamo Ja ne bih govorio u kategoriji printa. Ja bih rekao nakladnici. Znate nakladnici su svi, dobro, ali sad recimo ajmo povući paralelu sa printom. Šta je sa printom u Hrvatskoj? Print je E to zbog razvoja tehnologija. Print je ja ja ću sad reći opet jednu stvar s kojom se naravno ni gledatelji, jer ni vi ne morate slagati. Print je mrtav, samo što on to još ne zna. Print životari print će ostati za uvijek. Mm -hmm. Ali print mora imati svoju e, alternaciju na portalima. Mm -hmm. Print mora ići u streaming. Print se mora dovijati na način ko, kako i na koji način može koristiti sve elemente suverenih medija, suvremenih medija, dakle od ovih platformi e, face i tako dalje, kako bi zapravo opstao. E, medij koji je danas e, samo u jednom, koji se ne prilagođava, dakle ta konvergencija medija kod njih, recimo kod naših printa je izuzetno spora, tu imate onda veliki problem. Naime, gledajte, ako želite konvergenciju, ako želite medij prebaciti na nešto drugo, vi morate imati novac. Novac je nešto što je danas misljena imenica za izdavače. Uh -huh. Izdavači nemaju novca, nemaju gotovog novca. Oni rade zapravo sa, sa oglasnim prostorom koji isplaćuje plaće. I to je zapravo izuzetno neugodna situacija i zato Hrvatska na određeni način, predviđam, će početi stagnirati u ne samo konvergenciji medija, nego će početi stagnirati u situaciji medijske pismenosti. Mi ćemo imati one medije koji sad imaju novaca, oni će moći napraviti nešto i napraviti korak naprijed. Ovi ostali će se izgubiti ili će, nažalost, početi otvarati svoja vrata. Idemo mi otvoriti vrata kratko onima koji vole glati ovu emisiju, a to su naši komitenti. Pogledajte emisiju Vivat Akademija, gost je doktor znanosti Ivan Tanta. E, govorimo o komunikologiji, odnosima s javnošću, e, spomenuli smo i riječ PR, ali uvijek, kažem, postoji tračak nade, pa tako na sveučilištu Josip I. Štorsmara u Osijeku otvorena doktorska škola komunikologije koja bi trebala upisati treću generaciju polaznika. Možete li reći, profesore, nešto o samom programu i kako se doktorska škola, ali i doktorandi mogu aktivnije uključiti u analiziranje i ispravljanje komunikacijskih propusta koji nam se događaju i sami smo ovdje rekli u društvu? Hvala vam na lijepo na ovom pitanju. Kako bi sad rekli političari, je jako dobro pitanje. Ja ću vrlo rado odgovoriti na njega. Ali mi ga molim vas dajte komad po komad. Dobro. Nisam uspio sve zapamtit. Dakle, znači treba zapravo pojasniti, idemo iz na pojasniti da se dogodila jedna lijepa stvar. Apsolutno. U svem ovom što Dogodila imamo... se jedna, jedna doktorska škola. Tako je. E, se, dogodio se jedan studij, e, doktorski studij iz komunikologije. Tako je. E, taj doktorski studij, pročelnik tog doktorskog studija je moj e, uvaženi kolega, profesor Pero Maldini, uh -huh. sa sveučilišta u Dubrovniku. To je jedan e, studij koji je zapravo e, plod suradnje između sveučilišta u Dubrovniku i sveučilišta u Osijeku, a izvodi se, s obzirom na brojnost studenata uh -huh. na e, katoličkom sveučilištu u Zagrebu. Uh -huh. e, to je bila ideja e, koja je se zapravo razvila kao želja da komunikologija zauzme svoje mjesto u doktorskim studijama, jer je bilo intencija još uvijek ima da se oformi doktorski studij, ali je taj doktorski studij uvijek na neki način e, inklinirao informacijskim e, studijima, a to onda vuče i na informacijske tehnologije, što zapravo nije izravno uvijek do kraja povezano sa komunikologijom, pa onda zna biti opterećeno sa određenim programima koji zapravo su više tehničke svrhe i tehničke uloge nego, nego komunikološke Nakon razvoj komunikacijske tehnologije utječe na medije e, oni mu se naravno moraju prilagoditi stručnjaci kažu kako u svijetu spajanje medija diktiraju ponajprije oglašivači e, to smo rekli prilike kakva je situacija u hrvatskoj e, zapravo kako potaknuti građane na veću uključenost i bolje razumijevanje političkih procesa u hrvatskoj što vidimo sad da imamo te kampanje svako malo i sad najnoviju imamo pa će ići sad izbori za lokalnu samoupravu odnosno ove male minorni za gradske četvrti i mjesne odbore koji su zapravo sinonim za nešto drugo pa predsjednički izbori kako se građani mogu uključiti u razumijevanje tih političkih procesa kolega imate neko lakše pitanje pa to je možda najlakše danas <laughs> je u svakom slučaju ovaj ja kažem jednu stvar mojim studentima, se će se vjerovatno svi oni koji gledaju ovdje u Osijeku nasmijat jer sam upravo to i danas na predavanju rekao. E, bojim se da naš obrazovni sistem uh -huh. ne obrazuje mladu generaciju koja će biti skeptična, koja će postavljati pitanja, koja će komunicirati. E, bojim se da e, možda griješim, i dopuštam da me praksa i naši gledatelji demantiraju odmah i prihvatit ću svaku argumentaciju koja će me razuvjeriti u to ali kad gledate generacije koje dolaze na fakultet koje nemaju želju za dijalogom oni samo pasivno slušaju oni ne komuniciraju oni se bave isključivo stvarima koje su vezane za internet uh -huh. za face uh -huh. to je ono što je interesantno E, sudjelovati u političkom životu, ono što bi se nazvalo zon politikon, kao politička mm -hmm. životinja, e, opredjeljivati se, e, studirati nekakve programe, e, uzimati onaj koji je bolji ili loši, to je zapravo problem našeg obrazovanja. Jer vi kad ovijete čovjeka od 18 godina koji ima interes isključivo i samo za mobiliziranje, kako ja to zovem, mm -hmm. onda je to čovjek koji je već izgubljen za, za politiku, a kamo ne za sve ostalo, onda je to pasivni birač i onda imate nešto što se naziva zapravo u jednom obliku teorije medija noimanova teorija spirale šutnje uh -huh. u kojem imate jednu veliku masu biračkog tijela od koje je manjina jako glasna jer njih politika zanima a većina šuti jer je zapravo politika uopće ne zanima uh -huh. jer imaju neke druge interese i sad ta manjina što je glasnija to će više uvjeravati ovu većinu koja je šutljiva i većina će naprosto kazati dobro ja ću glasati onda kako je manjina rekla iako možda u dubini duše poslije kaže joj pa nisam baš tako trebao. Ali to se rijetko dogodi. Zašto se to dogodilo da, da mladi nisu skeptični, odnosno da nemaju pitanja? E, to se dogodilo između ostaloga... Možda se boje, jer ja se sad na internetu se on može skriti. Znači on ne mora reći svoje ime, prezime kada piše neki komentar i tako dalje. A ovdje ako javno nešto istupi i komentira, onda držim, će i čuti što drugi misle. Držim da je riječ o prije svega o obrazovanju drugo držim da je riječ o onom od osnovne škole nadalje. od osnovne škole nadalje. Na dakle držim da je riječ o obrazovanju držim da je riječ o medijima uh -huh. naši mediji e, su prilično polarizirani i prilično oštro polarizirani mi nemamo e, analitičku e, analitiku u smislu činjenice da ćete vi na nekakvoj televiziji imati mogućnost da ljudima objasnite vrlo na neki način uravnoteženo uh -huh. što koja struja ili što koja politika želi ili zahtjeva. Kod nas to ide prilično e, po sistemu nemojmo se zamjerati. E, pustimo da to da kaže svako što misli, a onda će javnost doni svoje mišljenje. Javnost u principu ako govorimo o medijima kao što je televizija, televiziju doživljava i sluša je očima. Javnost nema svoje mišljenje. I ako vi želite zapravo prepustiti javnosti da donese svoje mišljenje, onda manipulirate tom javnosti. Uh -huh. Ako im vi naturate mišljenje, opet ćete manipulirati, onda ja će vam neko kazati, manipulirate javnosti. Dakle, vrlo je osjetljivo mjesto do koje možete ljudima objašnjavati stvari. Ali, kažem vam, imat ćemo javnost i politiku onako kako zaslužujemo u trenutku kad iznjedrimo još koju generaciju koja će moći svojom glavom misliti i donositi određene zaključke u međuvremenu sve dok mediji budu konstatirali što kako treba i dok neke manjine budu glasnije a neke većine šutljivije i dok bude bio, bilo lova na da tako kažem birače dok bude onih klasičnih 8C dominiralo našim medijima taj osamce je zapravo konflikt jedan od tih 8C konflikt. Mi uvijek u medijima tražimo konflikt. Neko se protiv nekoga uh -huh. fajta, uh -huh. tuče i tako uh -huh. dalje. E, ja se čudim zapravo suvremenoj politici, kad smo već sad otišli u politiku, kad govorimo o komunikaciji, da se još uvijek e, nije nitko našao, ni na ovoj, nazovimo to, lokalnoj razini, uh -huh. niti na državnoj razini, da kaže ljudi, zemlja nam klizi u propast, ajmo staviti glave na kup. U redu što se mi ne slažemo. Nema problema što se ne slažemo. Idemo vidjeti gdje se slažemo. Uh -huh. Idemo vidjeti kako možemo pomoći ove zemlje da zajedno izađemo iz gliba. Umeđu vremenu, umjesto toga, no, što se ima događa? Ima izašao u medije. Točno, što se događa? Mediji šute, političari šute, svak želi odraditi svoj mandat uh -huh. i na koncu konca slušam neke političare koji se dive vlastitim aktivnostima i onda se sjetim onog aforizma koji kaže veli bolestan čovjek se ide liječiti bolesna se politika divi vlastitom zdravlju jel ima negdje možda kad govorite o toj situaciji s medijima u hrvatskoj negdje primjer vani da se možemo ugledat na njega da kažemo evo oni rade dobro oni imaju dobar odnos sa javnošću što se tiče medija politika ima dobar odnos sa svima njima Da je nekako to ustrojeno kako bi trebalo biti gledajte mi se uvijek moramo ugledavati na nekoga pa Jel? Očito? Pa, očito, kažete. Ali kad govorimo o ugledavanju na druge, znate, mi smo ovdje imali jednu divnu seriju koja se zvala Borgen. Jeste. E, to je zapravo primjer kako bi trebalo raditi. Uh -huh. To je politika. Politika je prljava stvar, politika je i naravno ono što nećemo spomenuti uh -huh. zarad e, toga da bi ljudi mogli mirno spavat, ali politika, nažalost, je neizbježna. I ja kažem jednu stvar, tek kad budemo znali o sebi, onda možemo i kad budemo imali obrazovanje, da znamo o sebi, onda možemo stvarati autofonu svoju politiku. Nemojmo se mi ugledavati ni na koga drugoga. Nigdje drugdje nije, preko plota travi, trava od susjeda nije zelenije, mm -hmm. Nego se samo nama čini da je zelenije. Pa onda mi mislimo da oni na drugoj strani, tamo negdje, oni bolje komuniciraju. Oni su bolji, oni... Ne, nisu. Oni samo imaju drugi element koji ih vodi. I sad ću se opet vratiti, pa vi mene možete klopiti. Kažem vam, obrazovanje vam je sve. Ako vi nemate ljude koji propituju, ako vi nemate ljude koji su odgojeni, znanja, mm -hmm. ne samo željni znanja, da pitaju, da su sumnjičavi, mm -hmm. da žele da im objasnite, mm -hmm. umjesto da imate mrtva puhala, onda ćete imati i adekvatnu politiku. Ali do tada ćemo vjerovatno već u davno biti ten feet underground svi zajedno. Dobro, ali i samim tim što neko kaže, poput vas javno, koji je problem, to je već iznalaženje nekog rješenja. Točno. Ja ga vidim kao problem i ja bih volio kada bi se sve snage, političke snage u ovoj zemlji, na određeni način našle na istom mjestu, pozvane od jedne osobe, uh -huh. da doprinesu rješavanju naše krize. Iz vaših usta, evo, ako neko gleda od njih, neka slobodno vas još jedanput možda i upita nešto. Na raspolaganju sam. <laughs> Hvala vam li lijepo. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, bila je ovo Vivat Akademija. Profesore, puno vam hvala na gostovanju i vi ste mene sad častili ovakvim riječima i optimizmom, a ja ću vas počastiti poslije emisije sa što vi budete željeli, kava, sok i tako dalje. Ja vam želim svako dobro, gledatelji, i gledajte nas uvijek u isto vrijeme, utorkom i nedjeljom. Hvala vam.